Hrvatski pjevački zbor Ivan Plemeniti Zajec osnovan 1983. godine. Zbor njeguje širok repertoar skladbi a cappella i oratorijskog izraza od starih majstora polifonije do suvremenih autora. Tijekom djelovanja zbor je uz niz naših i stranih renomiranih umjetnika izveo brojna dijela hrvatske glazbene baštine, kao i manje ili nikako izvođena dijela kao što je Missa Solemnis Ivana Plemenitoga Zajca. Na njihovu je programu za ovaj koncert dijelo Tomislava Uhlika Jedro gospodnje, skladano 2003. godine, sopran solo je Ines Vlahović-Ogrizek, i dijelo Blaženka Juračića na tekst Thomasa Stransa Eliota Zborovi i stijene, skladano ove godine, a to je ujedno i druga od najavljenih 4 praizvedbi. U skladbama Tomislava Uhlika zamke samo nametnutih stilsko izraženih ograničenja kompenzirane su zanatskim vrhunskim pristupom oblikovanju zborskoga sloga. U sličnim okvirima kreće se i Blaženko Juračić u svojim Zborovima i stijene. No, dok je kod Uhlika i dalje jasno prisutan autorov prepoznatljiv skladateljski izričaj, Juračić i Marković radije se pozivaju na uzore iz zlatnoga doba hrvatske zborske glazbe, onoga između dva svjetska rata. Juračićeva partitura već i vizualno nalikuje na rane zborske opuse Jakova Gotovca, bez obzira na povremene novije začine poput diskretnog ubacivanja glisanda, parlando i klastera. Jedan od osnivača i stalni dirigent Hrvatskog pjevačkog zbora Ivan Plemeniti Zajec je Zlatan Sindičić.
Sapere sagrati per